Pokojni akademski slikar Frano Primorac, umjetnik, rođen je u Čitluku 5. veljače 1959. godine, u kojem izrasta u dobra i plemenita čovjeka. Svu svoju ljubav usmjerio je prema vlastitoj obitelji, prema svome gradu, prema hrvatskome narodu i domovini. Frano Primorac, nadahnut umjetničkim duhom, bio je desetljećima izuzetno blizak suradnik, kolega i prijatelj s mnogima, a preminuo je 27. prosinca 2015. u Mostarskoj sveučilišnoj kliničkoj bolnici od posljedica srčanog udara. Teško je pobrojati, izreći i prikazati sve što je prvi akademski slikar iz Brotnja, naš Frano, poduzimao i stvarao, a moguće je sažeti njegovo životno djelo tvrdnjom da je svojim predanim radom ušao u krug istaknutih pojedinaca koji čuvaju i grade nacionalni identitet i zrelu svijest, koji afirmiraju nacionalnu zajednicu i njezinu kulturu, koji poštuju i pomažu pojedince. Uz to što je bio poznat kao vrsni likovni umjetnik koji je svoja djela izlagao na brojnim samostalnim i skupnim izložbama u domovini i inozemstvu, te sudjelovao na mnogobrojnim likovnim kolonijama, a mnoge je slike darovao u humanitarne svrhe. Uz ostalo bio je i dugogodišnji tajnik ogranka Matice Hrvatske u Čitluku, tajnik Društva likovnih umjetnika Herceg Bosne. U Domovinskom ratu bio je član HVO-a, općinskog stožera Čitluk za humanitarna pitanja, zastupnik u skupštini HNŽ-a, član općinskog odbora HDZ-a BiH Čitluk u više navrata, a smrt ga je zatekla dok je aktivno obnašao dužnost predsjednika skupštine HNK Brotnjo Čitluk. Pokojni Frano Primorac umjetnik je pokazivao iznimnu sklonost i ljubav prema sportu općenito, a posebno prema boćanju, kao aktivni natjecatelj u boćarskom klubu Studio 3 Čitluk, s kojim je imao zapažene rezultate. Uz sve obveze imao je vremena biti aktivan kao sportski djelatnik u tijelima Športskog saveza Brotnja, kao i član uprave karate kluba Hercegovina. Pokojni Frano bio je izuzetno svestran, no najdublji trag ostavio je u kulturnom životu svoga rodnoga mjesta, Hercegovine, i svih onih mjesta u kojima su posjetitelji imali priliku diviti se njegovom likovnom izričaju i upoznati ga nakon neke od njegovih izložbi ili pak izložbi njegovih kolega na kojima je uvijek bio radoviđen gost, ali i ono što su njegove kolege posebno cijenile, neizmjerna podrška. Frano Primorac bio je jedan od utemeljitelja i dugogodišnji vrijedni djelatnik u svrsi i zadaći Matice Hrvatske, u čijem je čitlučkome ogranku dao nemjerljiv doprinos radeći u ogranku Matice Hrvatske, koji za svega nekoliko dana, 31. svibnja, slavi 25. obljetnicu obnoviteljskog rada. Isto tako sa bročanskim temama doprinosio je radu naših dječjih listova Cvrčak, Školarac i Cvitak i nemalom broju drugih prestižnih nakladničkih ostvarenja. Frano Primorac umjetnik, nakon završene Akademije likovnih umjetnosti u Sarajevu, imao je mnogo samostalnih i više od 300 skupnih izložaba. Od rodnoga Čitluka preko Mostara, Gorice, u kojoj je postavio samostalnu izložbu samo nekoliko dana prije smrti, Zagreba, pa sve do europskih gradova. Redovito je sudjelovao na likovnim kolonijama, a jedna od posljednjih u kojoj je sudjelovao bila je likovna kolonija u Gradnićima, povodom obilježavanja Didakovih dana, čiji je bio voditelj. New York je velik metropoliten sjajan, Louvre, ali velika djela nastaju i nije bitno gdje smo, jer malo selo i velik grad, jer su veliki ljudi, tako nastaju velika djela.